Recite kad može, nema problema. Može. Danas smo na predsjedništvu Sabora raspravljali o načinu rada Hrvatskog sabora u ovim epidemiološkim uvjetima koji svakoga dana postaju sve gori. Ono što želim poručiti je da možda neki doista imaju pravo zaraziti se, ali nitko, apsolutno nitko u ovoj zemlji nema pravo zaraziti druge. Podsjetit ću da su se vodili i kazneni postupci protiv ljudi koji su svjesno širili zarazne bolesti i naprosto bio ti saborski zastupnik ili ne bio, ne smiješ ići okolo i zaraziti druge. To se ne smije. Sloboda ima ograničenja, a jedno od ograničenja slobode je zdravlje i život drugih osoba. I to jasno želim reći i jasno vam je da se radi o gospodinu Hasanbegoviću. Druga stvar koja je jako bitna, veže se uz ovo, je činjenica da vladine i mjere stožera su i dalje nekonzistentne. Mi ne znamo kako će se provoditi, mi ne znamo na koji način će sljedeći tjedan, recimo, funkcionirati nastava. Mi ne znamo hoće li ljudi kojima djeca neće ići u školu jer će se nastava provoditi po nekom od online modela, moći osigurati da budu sa tom djecom. Više puta smo govorili o tome, podsjetit ćemo. Ljudi su u valovima koji su se događali ove godine iskoristili svoj godišnji odmor. Vlada mora hitno donijeti novi paket mjera koji će osigurati i poslodavcima i radnicima mogućnost rada od kuće, kako bi pogotovo roditelje djece koja su u nižim razredima osnovne škole bi mogli biti sa tom djecom. Jer online nastava bez nadzora, bez kontrole i bez pomoći roditelja, nažalost u praksi se pokazalo da ne funkcionira. Dakle, još jedno, mjere su nam potrebne što prije, nije vrijeme za praćenje situacije, vrijeme je za djelovanje. Hvala.